Pozdrav, ovdje Neo Inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Alfa Giulietto iz 2015. godine sa 189.000 km. Znači, auto pokreće 1.6 dizelski motor od 77 kW, odnosno 105 konjskih snaga. Što se tiče opreme na prednjem dijelu možemo vidjeti svjetla za maglu. Ima nekih malih oštećenja na braniku, kao ove ogrebotine, ni sitnih od kamenčića, ostalo je sve poprilično uredno. Što se tiče felgi, znači aluminijske felge sa zimskim gumama iz 2019. godine u jako dobrom stanju. Kočnice su također poprilično dobre. Na lijevoj strani vozila nema nikakvih većih oštećenja, postoje samo neka mala sitna na vratima, ali ništa prestrašno. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu imamo parking senzore. Vidljiva su sitna oštećenja od korištenja i ovdje od parkinga, ali ništa strašno. Na desnoj strani sve je većinom uredno, samo po felgama imamo male ogrebotine. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, stražnja klupa je preklopna, otvor za skije, ispod se nalazi rezervni kompaktni kotač. Sve u urednom stanju, poprilično očuvano. Sjedala su od tkanine. Imamo Isofix. Naslon za ruku. Isto sve u urednom stanju, nigdje nema nikakvih ogrebotina i oštećenja. Električni podizači za sva četiri stakla. Električno podešavanje retrovizora koji su također sklopivi na struju. Ovdje je vidljivo oštećenje na vratima. Sjedala su oba podesiva po visini. Automatsko paljenje svjetla i brisača. Gumeni volan. Dodirni ekran. GPS navigacija. Dvozonski automatski klima uređaj. USB priključci, mehanički mjenjač sa 6 brzina, naslon za ruku, utičnica 12 V, sve u urednom stanju i očuvano. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto je odličan za grad, za neka manja putovanja, za neku manju obitelj, nije veliki potrošač, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!